Koliko je standard prosječnog građanina Hrvatske nisko pao, pokazuje najpopularniji sindikalni parametar za izračun mjesečnih rashoda prema cijenama u maloprodaji u odnosu na prosječnu plaću, takozvana potrošačka, odnosno sindikalna košarica. Prema najnovijim računicama, potrošačka košarica iznosi približno 7,5 tisuća kuna, dok je prosječna neto plaća za prošli mjesec iznosila 5.656. Uz takva primanja, obitelj s jednim zaposlenim živi ili u oskudici ili se mjesečno zadužuje za 2.000 kuna za osnovne potrebe. Iz nezavisnih hrvatskih sindikata ističu da se time nastavlja desetogodišnji trend u kojemu se indeksni rast prosječne neto plaće i cijena u RH stalno razvija na štetu potrošača. Potrošačku košaricu ne čine ekskluzivni proizvodi, nego osnovne prehrambene i higijenske potrepštine te potrošni pribor poput školskoga. Na rast cijena utječe i PDV koji se u 9 godina 5 puta mijenjao. Osnovna stopa PDV-a podignuta je na sadašnjih 25%, a uveden je PDV od 5% na kruh i mlijeko. Na Đakovačkoj tržnici od danas 49 proizvođača prehrambenih proizvoda i prerađevina ima posebne oznake koje jamče domaćeg porijekla i kvalitetu. Naime, odlukom gradskog vijeća te Đakovačke tvrtke Univerzal, prodavačima domaćih proizvoda koji su udovoljili strogim kriterijima dodijeljeni su certifikati proizvodi hrvatskog seljaka. Uz to oni će u buduće svoju robu prodavati u prepoznatljivim zelenim pregačama i kapama i pod zelenim suncobranima. Namjera je time kupcima skrenuti pozornost na domaće proizvođače, pomoći mu u prodaji i tako sačuvati hrvatsko selo i njegove proizvode. Ovom inicijativom Đakovo nastavlja oživljavati gradsku tržnicu koja je jedno vrijeme pod pritiskom trgovačkih centara bilježila ozbiljan pad broja kupaca. Vukovarska tvrtka Aktiv obuća najnoviji je najsvjetliji primjer širenja proizvodnje i zapošljavanja novih radnika u gradu na Dunavu. Gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima obišao je novi pogon tvrtke koja je u Vukovaru u protekle 3 godine zapošljavala 20 radnika, a sada će do kraja srpnja zaposliti dodatnih 30. Aktiv obuća bavi se proizvodnjom i izvozom obuće specijalizirane namjene, kao što je vatrogasna, policijska, vojna i druga radna oprema. Direktor i vlasnik tvrtke Željko Valičić najavljuje kako će se do kraja ove godine zaposliti još 30 radnika, odnosno da će od 2016. nastaviti s tempom zapošljavanja 20 radnika godišnje. Američki kutak gradske i sveučilišne knjižnice Osijek ovih dana proslavlja 10. rođendan. Osnovan je 20. svibnja 2005. zahvaljujući američkom veleposlanstvu koje do danas financira sve programe koji se u kutku provode. Ponuda američkog kutka ide u dva pravca. Prvi se odnosi na stručni dio što uključuje građu u obliku običnih ili pak elektroničkih knjiga, pristup informacijama, korištenje interneta, iPada, dok je drugi dio sastavljen od onog kreativnog kroz projekte, predstave, filmove, prezentacije, edukacije i slično. U kratkom programu proslave sudjelovali su učenici jezične gimnazije sa predstavom i filmom s kojima su sudjelovali na natjecanju English in Action. Juniori AK Slavonije Žito osvojili su momčadsko 3. mjesto na atletskom kupu Hrvatske održanom u Zagrebu. Osječke juniorke bile su ekipno 11. a u ukupnoj muško-ženskoj konkurenciji Osječki klub bio 4. u konkurenciji 26 klubova. Prvo mjesto osvojio je zagrebački Agram, drugo zagrebački Dinamo Zrinjevac, dok su osječki juniori bili 3. sa osvojena 172 boda. Pojedinačno je Slavonija Žito osvojila 3 prva mjesta. Davor Kuno pobjedio u bacanju koplja rezultatom 58-12. Luka Batarilo Čerdić bio je prvi na 3000 metara s novim osobnim rekordom 9.16.31, dok je u skoku u vis bila najbolja Osječanka Sara Aščić s preskočenih 170 cm. Sutra bismo napokon trebali ugledati sunce i to na duže vrijeme, jer prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme. I vjetar će se smiriti pa će biti slab do umjeren sjevernih smjerova koji će u zapadnim predjelima postupno okrenuti na južne. Jutro će u unutrašnjosti zemlje biti razmjerno svježe s temperaturama zraka između 4 i 10 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuje od 17 do 21 stupnja.